Evo, završilo na najljepši mogući način. Mikrofon ću dati ponovno gospodinu Ivkoviću, recite. Ovako, pozivam svoje momke, bećare sa Kupresa, nek dođu. Samo jednu pjesmicu otpjevat za Kupres. Za Kupres i za pobjednika. Dragi prijatelji, hvala vam, molim vas, pozdravimo jednim velikim pljeskom Kozbašu 2011. i dakako kupreške bećare. Ima li manje negdje? Manja. Ico strave rasu stresa zdrave Kovanico strave rasu stresa Ko si baša Ivan sa Kupresa, Ivan sa Kupresa, ko si baša Ivan sa Kupresa.